Turčinovići, malo mjesto u širokom brijegu sa nekih 150 domaćinstava i oko 750 stanovnika. Iako ta brojka djeluje mala za razliku od Njujorka, sport, kultura, politika, gospodarstvo, umjetnost, samo su dio znamenitosti ovog malog mjesta čiji prsti su u svim slojima društva, ali ispred svega, ljudi koji su dosta radišni. Posebni su i zanimljivi po svojim kreativnostima i idejama, u kojima i mnogi u širokom brijegu mogu samo zavidjeti. Da krenemo nabrajati imena, moglo bi se o njima dugo pričati, no ovu priču usmjeravamo samo ka jednom od tih mještana koji svake godine uljepšava čari Božića svojom kreativnošću. I jedan od tih umjetnika je Ivan Kovačić, poznati u širokom brijegu kao Šajba. Pa Ivane, nalazimo se pred ovim jaslicama, daj nam malo opiši, ovo stvarno fino lijepo izgleda i dosta je bogato što se tiče i figura i izgleda i kuća i tako uvjerljivo, pa daj nam opiši malo kako je sve krenulo. Bog, ja sam Ivan Kovačić Šajba. Pa evo, svake godine mi tradiciju održavamo, ovo je već 16. godina i 12 dana smo je radili. Svake godine po 10-12 dana, tako čitava obitelj ulaže napore i svak pomalo doprinosi, tako da i sastavimo za 10-12 dana. S obzirom na 16 godina da radite ove jaslice, ovdje sve više i više figurica, kako dolazite do njih? Pa svake godine suđe, neđe po veleprodaja, neđe iz Njemačke, neđe sva okljen. I god ja ugledam ovako figuru kako zanimljivu, ja to kupim. A ove kuće od slame? A to sam ja pošivao, ruč sam krova i to sam ja pravio sve od kamena i lijepio kamen i od dasaka pravija i od krova pošiva i sve. Pretpostavljamo, slame kad ovo sve završi idu ponovno domaćim životinjama kojih imate isto? Ne, ovo kućice ostaju za dogodne. A ostaju kućice? Ja, kućice ostaju jer ja svake godine napravim poneku novu i onda to složim opet na šišu da imamo za sljedeću godinu. Onda iduće godine možemo očekivati još i veće da će ovo biti. Ja svake godine napravim, evo lani sam ove godine napravio ove velike kućice po uvijek, ja nadodajem po 3-4 kućice ove na novo. I ove godine sam sliku izradio Betlehema gori, što vidite i tako. Imate li kakvog orašara ovdje? A nema ti u mene orašara. Ne, znate li uopće šta je orašar? Mene gluposti ne zanimaju njihove bjelosvjetske. Da, iskreno, ja sam orašar mislio donedavno da su to one vjeverice što kupe orahe, pa sam kasnije doznao da su to isto nekakve vrste figurica koje stavljaju pod borove, ali to skroz to ti je isto koji su štotinja njihov djeda mraz. Niđe veze. Ivane, dajmo te recima što je problema sa vjetrom ovdje. Pa dobro, malo pušika, ali nema nikad nikakvih problema. Je zaklonito, je tu je platno i malo ikuća i zakloni, ali nema nikakvih problema. Možeš nam pokazati kako je zaklonito ovo. Pa evo, ovako samo uzmem ovu ceradu i nju samo potegnem do nakraj i sve ja to zaklonim i onda tako da nema nikakve veze. Da opet kad lijepo vrijeme ja to odgrnem i da se vidi i gotovo sve. Znamo da je zanimljivo djeci ove jaslice. Pa svake godine smo iz škole dolazile, sve đake dovodile. Evo i naše iz Turčinovića dolazili su svi đaci, bilo po sto đaka ovdje. Kako oni gledaju na sve ovo? Pa djeca su oduševljena. To je se popelo ovdje sve po vizidovi. Ja sve govorio, nemojte da upadete unutra, stvorit ćete mi. To je sve bilo jedno na drugom djetu. Je učiteljice svake godine. Dokad ostaju jaslice? Do Sveta tri kralja. Do Sveta. Posle Sveta tri kralja ja to sklanjam. Dobro, eto, ovim putem ćemo i mi pozvati naše gledatelje da navrate u Turčinoviće kod Šajbe i da pogledaju. Ima želju, neka slobodno dođe i neka dovede dijete. Mislim, ima se šta vidjeti, tako da. Recite mi još, i djeca su vam pomagali u svemu ovom? Svi. Svi, koliko imate djece? Petra. Četiri sina i ćera.